Luka Burilović bit će predsjednik Hrvatske gospodarske komore i u iduće 4 godine. Tajnim glasovanjem na sjednici Skupštine Burilović dobio 80 od ukupno 90 glasova. Kome je u interesu ograničavanje drvne sirovine Spačvi, zapitali se danas članovi Saveza samostalnih sindikata te uprava Spačve. Zbog nedostatka trupaca ne da ne mogu zaposliti planiranih 200 radnika, već strahuju i za postojeća radna mjesta. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić oglasio se na medijske objave o nepravomoćnoj presudi prema kojoj je, kako je prenio jedan hrvatski portal, kriv jer nije na vrijeme naredio evakuaciju stanovništva za vrijeme poplava u Županjskoj Posavini. Dobitnici nagrada Suncokret ruralnog turizma iz Vukovarsko-srijemske županije na prijemu u uredu župana. Dobar vam večer, poštovani gledatelji, na početku dnevnika Plave Vinkovačke. Luka Burilović bit će predsjednik Hrvatske gospodarske komore i u naredne 4 godine. Tako je odlučila Skupština HGK na današnjoj sjednici održanoj u skladu s odredbama Poslovnika o radu Skupštine tajnim glasovanjem. Skupštinu HGK čini 93 člana, a s obzirom na to da je aktualni predsjednik komore nakon glasovanja imao 80 glasova, pobjedio je u prvom krugu. Kandidat Marin Lovrović osvojio je 7 glasova, dok je Davor Poljak dobio 2 glasa. Jedan listić bio je nevažeći, dok 3 člana Skupštine nisu pristupili glasovanju. Govoreći o projektima na koje će se komora fokusirati u narednom razdoblju, Burilović je prije svega istaknuo internacionalizaciju hrvatskog gospodarstva, provedbu dualnog obrazovanja i digitalizaciju usluga. Kada je u travnju 2014. godine Luka Burilović došao na čelo komore, rijetki su imali povjerenja da će stanje promijeniti, jer je HGK bila institucija narušena ugleda i upitne opstojnosti. Priznao je to i sam u današnjem izlaganju svoga programa kao jedan od trojice kandidata za novi mandat predsjednika koje je upravni odbor odabrao između 7 prijavljenih s pravovaljanom kandidaturom. Bio sam naravno itekako svjestan poteškoća, teškog puta koji je pred svima nama, ali i potencijala koji možemo ostvariti uz donošenje samo pravih i kvalitetnih odluka. Stoga, često to govorim, dok su drugi pričali o reformama, mi smo ih provodili. Prije svega rezanje nepotrebnog i povećanjem efikasnosti. 4 godine kasnije, danas, ja to mogu slobodno reći, Hrvatska gospodarska komora je institucija jasne svrhe i doprinosa gospodarstvu. Ne postoji gospodarska tema, dragi prijatelji, koje se komorskog stručnjaka danas ne pita za mišljenje. Postali smo uistinu servis gospodarstva, naših članica i glas gospodarstvenika koji se ne može ignorirati. Težak rad potvrdili su i drugi. Za provedene reforme dobili smo nagradu za najbolju komoru jugoistočne i srednje Europe i bezuvjetno mišljenje Državnog ureda za reviziju. Naglasio je uz ostalo Burilović, nakon kojega su svoj program predstavila i druga 2 kandidata, Marin Lovrović i Davor Poljak. Prvi, dajući naglasak da bi komoru vodio s iskustvom uspješnog sportaša i poduzetnika koji je radio u više zemalja, a drugi s pozicije također uspješnog rukovodećeg čovjeka koji je većinu radnog iskustva stjecao u realnom sektoru. Međutim, sve to nije bilo dovoljno uvjerljivo članovima Skupštine HGK koji su svoje glasove dodijelili dosadašnjem predsjedniku, njih čak 80. Lovrović je dobio 7 glasova, dok je Poljak zgradu komore napustio s 2 glasa. Jedan je listić bio nevažeći. Obraćajući se najvišem tijelu institucije koja broji 166. godinu postojanja, Burilović je najavio da će jačanje mreže predstavništava HGK biti još bolja potpora pri izvozu, koji je jedan od ključnih elemenata razvoja gospodarstva Republike Hrvatske, te da fokus u buduće mora biti i na privlačenju stranih investicija i korištenju sredstava iz EU fondova. Osim internacionalizacije komore, u novom mandatu slijedi i
Poticanje kreatora politika na provođenje reformi i pomoć njima naravno u tome, na njihovom putu, ali jedna od tih najvažnijih reformi je svakako reforma obrazovanja i to je ono za čeg se mi borimo, dakle uvođenje dualnog strukovnog obrazovanja kako bi smanjili ovaj jaz između velikog broja nezaposlenih i velikog potrebe s druge strane radnika iz sektora koji su u problemima i deficitarni. I treća stvar je dakako digitalizacija svih usluga, to sam rekao i u svom govoru, dakle mi moramo olakšati poslovanje našem gospodarstvu. Mi smo krenuli kao institucija u projekt digitalizacije naših usluga, dakle biti ćemo jedna od prvih institucija koja će imati potpuno digitalizirane usluge i servis našem gospodarstvu, ali želimo da to učini i sve druge institucije i država. I na kraju, zaključio je Burilović, cilj mu je pobrinuti se da kreatori politika još snažnije uvažavaju glas gospodarstva, jer HGK mora biti snažniji sukreator gospodarskih aktivnosti od dugoročnog i strateškog značaja, kao i partner i korektiv svakoj vlasti. Članovi Saveza samostalnih sindikata Hrvatske održali su danas zajedno sa čelnicima tvrtke Spačva medijsku konferenciju na temu kome je u interesu ograničavanje drvne sirovine Spačve i njezinog daljnjeg razvoja. Naime, krajem prošle godine Udruženje drvno-prerađivačke industrije Hrvatske gospodarske komore i Hrvatske šume potpisale su pismo razumijevanja za ugovaranje okvirnih i godišnjih ugovora za kupoprodaju trupaca, koje, kako je istaknuto na konferenciji, Spačvu kao članicu udruženja ograničava u popunjavanju raspoloživih kapaciteta proizvodnje i onemogućava planirano zapošljavanje 200 radnika. A 200 novih radnih mjesta nije malo za Slavoniju, a kamoli za Vinkovce. Spačva trenutno, kad bi uspjela još 10.000 kubika hrasta trupaca kupiti, mogla bi zaposliti još 200 radnika i proizvesti sve finalne proizvode. No uzdanicu drvne industrije u gradu na Bosutu dogovor zapečaćen pismom razumijevanja ograničio je u startu ove nakane, upozorili su iz Pačve. Ono što posebno brine je što bi nastali problem, osim sprječavanja novih zapošljavanja, mogao rezultirati i otpuštanjem 150 radnika. Ako se ovo pismo razumijevanje bude striktno poštivalo, Spačva će svake godine dobivati sve manje trupaca, to jest kupiti, i dolazi u pitanje radna mjesta i smanjivanje. Spačva u ovim prostorima ne može raditi manje od 20.000 kubika trupaca i ne može raditi manje od 500-600 radnika, jer je nerentabilna na taj način. No, kaže Faletar, prema pismu razumijevanja može samo manje, ne više. Mi sad još uvijek ne znamo točne količine koliko ćemo ugovoriti, jer je javni poziv objavljen prošli petak, do drugog se moramo predati. 56.000 kubika trupaca smo imali ugovor za 2017. godinu. Poslovnim planom kojim smo definirali bi nam trebalo 10% više da bi mogli zadržati i još povećati dio radnika. Prema finalizaciji koju radimo opravdavamo 74.000 kubika trupaca. Prema novom pismu razumijevanja, gdje se sa ovim ograničenjem mi možemo samo kupiti manje trupaca, više ne. Postavlja se stoga pitanje iz naziva same medijske konferencije. Kome je u interesu ograničavanje drvne sirovine Spačvi i njezinog daljnjeg razvoja? Hrvatske šume dobro gospodare sa šumama i jednostavno hrasta ima koliko ima. Zbog velike potražnje hrasta, u pravilu taj kolač je teško rasporediti i teško je napraviti nekakav pravedan model. Po meni model bi trebao biti da trupaca dobije više onaj ko stvori što veću dodanu vrijednost i zaposli više radnika. I Spačve također dodaju, ograničenje ne vrijedi samo za hrast, već i za ostale vrste drvne sirovine, što je također problem. U Hrvatskoj, a koja je bogata na svu sreću šumskom sirovinom, se raspoređuje po različitim kriterijima, ali možemo ovdje otvoreno reći da ti kriteriji često puta su zlorabljeni od pojedinaca i da mnogo pojedinaca u Hrvatskoj debelo zarađuje na drvnoj masi koju prodaje i preprodaje kao sirovinu u inozemstvo, a naravno ispaštaju upravo onako ona trgovačka društva, a jedno od njih je Spačva. Spačva, podsjećaju čelnici, ne samo da je unatoč priličnim i brojnim problemima u vremenima krize sačuvala radna mjesta, nego su i osigurali nova zapošljavanja. Spačva je od 2013. godine
sačuvala 570 radnih mjesta. Ne samo da smo sačuvali 570 radnih mjesta, da smo otvorili još 280. Radimo sve finalne proizvode, na što sam posebno ponosan, i proizvodimo proizvode koje izvozimo u više od 30 zemalja svijeta. Sirovine ima i ona mora biti dostupna upravo onim proizvođačima, onim trgovačkim društvima koju tu sirovinu mogu preraditi u finalni proizvod i koji mogu i nadalje zadržavati zaposlene radnike. I zato ćemo sve učiniti doista da ova tvrtka može opstati i da ova tvrtka ima ono što je prvenstveno, znači dovoljno sirovine za svoju proizvodnju. A dok se svi, kad god je prigodno, navelike razbacuju floskulom da ovaj kraj može i treba razvoj zasnivati na poljoprivredi i drvnoj industriji, Spačvi, najvećoj drvnoj uzdanici Slavonije, koja danas zapošljava oko 850 radnika, ne preostaje drugo nego se tek nadati da će zaista biti usvojen za njih najbolji model, koji bi se mogao rezimirati kao tko bolji, njemu više. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić oglasio se danas na medijske objave o nepravomoćnoj presudi prema kojoj je, kako je prenio jedan hrvatski portal, kriv jer nije na vrijeme naredio evakuaciju stanovništva za vrijeme poplava u Županjskoj Posavini. Iz ureda župana ističu kako je učinio sve što je tada bilo u njegovoj nadležnosti, te kako je presuda, koju nisu službeno zaprimili, donesena na potpuno pogrešno shvaćenom činjeničnom stanju. Nadalje, iz ureda Bože Galića podsjećaju na sljedeće. 16. svibnja 2014. godine na izvanrednom sastanku s predstavnicima Hrvatskih voda župan je tražio relevantne podatke o kretanju vodostaja i preporukama, ali nije dobio precizne prognoze. Do župana su došli usmeni nalozi za proglašenje evakuacije, na što je on odgovorio kako to traži napismeno, jer bi u protivnome moglo doći do panike. Na kraju je zaključeno da će se takva odluka i donijeti na pismeni zahtjev iz Hrvatskih voda, koji na kraju župan nije dobio. S obzirom na pogoršanje stanja na terenu i rast vodostaja, župan je donio odluku o pripremi za eventualno zbrinjavanje i sklanjanje ugroženog stanovništva prema prioritetima. 17. svibnja upućeni su autobusi u ugroženo područje i već oko 14 sati su bili na lokacijama, ali stanovništvo je odbijalo otići, navode nadalje iz ureda župana. Dodaju i kako je on nakon puknuća nasipa kako je preostalo donijeti odluku o evakuaciji i zbrinjavanju za općinu Drenovci i općinu Gunja i preventivno za općine Bošnjaci i Vrbanja. Nisam bio stranka u postupku, niti sam vidio nepravomoćnu presudu, te nisam bio u mogućnosti izložiti svoje stave, dokaze i mišljenja. Odluku o proglašenju katastrofe nisam mogao donijeti kao župan, jer odluku donosi Vlada Republike Hrvatske sukladno tadašnjem zakonu o zaštiti i spašavanju, članak 4 stavak 1. Odluka je Vlada Republike Hrvatske donijela 20. svibnja, vrlo kasno. Odluka o pripremi za eventualno zbrinjavanje i sklanjanje ugroženog stanovništva donio sam 17.5.2014. godine u 12 sati i 28 minuta, a ona je donešena prije puknuća nasipa koji se događao u 14 sati 47 minuta u Račinovcima, te u 15 sati i 10 minuta u Raju selu. Na lokaciju predviđenu planovima zaštite i spašavanju i planovima civilne zaštite općine koje je trebalo evakuirati, bio je siguran dovoljan broj autobusa u 14 sati. Stanovništvo je odbijalo evakuaciju, što mogu posvjedočiti načelnici općina. Budući mi je objavom netočnih navoda od strane medija, pojedinih, povrijeđeno pravo osobnosti, te ću od medija zatražiti ispravak netočnih informacija i ispriku, te iskoristiti sva daljnja zakonska prava koja su mi na raspolaganju. Ostajemo i dalje u županiji. Župan Božo Galić primio je dobitnike nagrade Suncokret ruralnog turizma iz Vukovarsko-srijemske županije. Razgovarao je s nagrađenima o problemima s kojima se susreću, te im poručio između ostaloga da imaju potpunu podršku županije u daljnjem radu. Dobitnik Zlatne povelje u kategoriji turistička seljačka obiteljska gospodarstva je OPG Barbarić iz Iloka. Željeli su turistima ponuditi nešto drugačije. Pa ja sam htio biti nešto različit od ostalih. Radim ja i imam ja i vino i vinariju, ali sam, ovo mi je prioritet i htio sam biti, jednostavno sam htio nešto novo. U tome je uspio, dokazuje to nagrada koja ima posebno značenje.
Svaka nagrada je znači da ipak vas neko prati, da se nešto dešava, da postojimo i mi ovdje na istoku, da bi trebali oko to, da se bavimo i mi turizmom osim samo poljoprivredom. Zadruga Vukovarska vina koja je osvajač brončane povelje u kategoriji vinski turizam postoji više od 2 godine, a u proizvodnji vina i grožđa članovi zadruge djeluju više od 10 godina. Iako dobitnici nagrade u radu ne ilaze na određene poteškoće. Najveća nam poteškoća je plasman samih vina na tržište, s tim ciljem je i osnovana zadruga kako bi se olakšalo vinarima predstavljanje u samome gradu i na ostalim tržištima, na sajmovima, promocija njihovih vina. Između ostalog, upravo i s tim razlogom primio ih je Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić, izrazivši zadovoljstvo konkurentnošću Vukovarsko-srijemske županije. Ja stalno naglašavam da mi radimo puno, da imamo dobrih proizvođača i autohtonih proizvoda i da imamo mogućnost razvoja turizma na našem području i da se to ostvaruje i na taj način razvoj ruralnog turizma pokazuje da dolazi u prvi plan, ne samo kod nas, nego i u Hrvatskoj. To je meni posebno drago što je ministar turizma naglašao da kontinentalni turizam dobiva svoje mjesto. Svoje mjesto na tržištu pronašli su i dobitnici posebnog priznanja za proizvodnju kulena od crne slavonske svinje u kategoriji tradicijska ruralna gastronomija, OPG iz Starih Mikanovaca. Na godišnjoj bazi prodaju 500 do 800 kg kulena crne svinje, a planiraju i širenje proizvodnje. Kupci nam sami dolaze. Znači dolaze, na kućnom pragu sve prodamo. Imamo stalne kupce, znači naši su stalni kupci i uvijek nam se vraćaju. Zadovoljni su našim proizvodom, tako da naša proizvodnja je malo manja, bilo bi dobro da je veća, ali sve što proizvedemo sve prodamo. Koliko? Čak nemamo ni dovoljno. Predstavnici županije kao strateške poteze naglasili su izvlačenje Iloka iz prometne izolacije, čime bi to područje postalo potencijalnim ulagačima sigurnije i primamljivije, te oslobađanje od poreza na dohodak za što će se župan boriti svim snagama. Prisutnost u medijima, tvrdi Marija Budimir, pročelnica upravnog odjela za kulturu i turizam u Vukovarsko-srijemskoj županiji, korak je naprijed i korak bliže boljoj konkurentnosti na tržištu. Kako bi što široj javnosti bilo prihvatljivo, odnosno prepoznatljivo ono što mi imamo, osim prirodnih resursa, su tu jako puno aktivnosti, jako puno kulturnih ustanova i sadržaja koje promoviraju ne samo našu županiju, već i rade na razvoju turizma u našoj županiji, koja još nije dovoljno prepoznata kao nekakva gospodarska djelatnost, ali imamo dobre potencijale, kako ljudske, tako i prirodne. Očigledno odlične ljudske i prirodne potencijale Vukovarsko-srijemske županije iskoristio je Iločanin s početka priče koji nam je otkrio tajnu uspjeha. Samo rad i mislim kompletna obitelj kod mene, to svi radimo zajedno, mislim da je to ipak ključ uspjeha. U protekloj godini u Vukovarskoj pučkoj kuhinji skuhano je podijeljeno više od 17.000 obroka. Za njezin rad na godišnjoj razini potrebno je 350.000 kuna. Već četvrtu godinu zaredom grad Vukovar dobiva donacije za rad pučke kuhinje koja u Vukovaru djeluje na 2 lokacije. Potpisom na ugovor o donaciji grad je od jedne hrvatske tvrtke dobio 240.000 kuna za rad pučke kuhinje u kojoj svakoga dana topli obrok dobije 90 Vukovaraca. 3 godine je prošlo od početka rada pučke kuhinje u Vukovaru. Otvorena je 2015. godine na 2 lokacije u suradnji grada Vukovara i Caritasa Đakovačko-Osječke nadbiskupije koji su stvorili uvjete za njezin rad. Pučka kuhinja nekim je Vukovarcima i jedina kuhinja. Pučka kuhinja djeluje na 2 lokacije u gradu Vukovaru i broj korisnika je otprilike identičan kroz cijelu godinu, 80 do 90 korisnika je svakoga mjeseca u pučkoj kuhinji gdje redovito prima svoj topli obrok. Brojni su poduzetnici na primjeru ovoga grada pokazali kako njihove tvrtke osim profita vrednuju i potiču društveno odgovorno poslovanje. Nakon brojnih humanitarnih pomoći i donacija u Vukovar je stigla još jedna. Ovoga puta potpisom na ugovor gradu su donirana financijska sredstva za daljnji rad pučke kuhinje. Bila bi šteta da jedan čovjek u Vukovaru bude gladan. To bi bila sramota za sve nas, ja bih rekao. Pogotovo nas poduzetnike koji smo u mogućnosti pomoći.
Vrijednu donaciju uručila je hrvatska tvrtka koja se bavi maloprodajom neprehrambenih proizvoda, a koja, kako je istaknula, nastoji, osim zaraditi za plaće svojih zaposlenika, odvojiti sredstva i za one u potrebi. Ovdje je konkretno riječ o financijskoj pomoći u iznosu od 240.000 kuna, po 20.000 za svaki mjesec rada. Ja bih samo rekao, u svim stvarima gospodarstva, razvitka, koje je gospodin Penava uspješno gura na svim planovima, ne smijemo zaboraviti ove najpotrebnije. Njihovi su neki vlakovi prošli i ne bi niko na tim vlakovima trebao sada stanici čekati neke druge vlakove. Priči u koju je naprosto sa jednom namjerom da u gradu Vukovaru niti jedan naš sugrađanin ne bude gladan, projekt kojim smo omogućili zapravo da i oni Vukovarci koji su u najvećoj potrebi da im bude osiguran jedan topli obrok dnevno. U protekloj godini u Vukovarskoj pučkoj kuhinji skuhano je i podijeljeno više od 17.000 obroka, a za rad pučke kuhinje potrebno je 350.000 kuna. Brevijar beznađa naslov je nove knjige vukovarskog branitelja i posljednjeg zapovjednika 68. vojne policije Drage Maksimovića, područni centar instituta Ivo Pilar u Vukovaru i udruga veterana vojne policije Osječko-baranjske županije organizirali su u kongresnoj dvorani Ružičkine kuće u Vukovaru svečano predstavljanje novog Maksimovićevog dijela. Zbirka je to priča u kojoj autor analizira probleme branitelja i hrvatskih građana u poslijeratnim vremenima. Drago Maksimović u Vukovarskoj je publici na 100 stranica predstavio zbirku kratkih priča Brevijar beznađa. Druga je to njegova autorska knjiga u kojoj se dotiče svega što je rat ostavio za sobom u društvenoj zajednici. Bave se individualnim sudbinama branitelja. Kroz cijelu knjigu se zapravo provlači jedna ta braniteljska nit, ima braniteljski štih. Tu ima svega od introspekcije, pogleda unazad malo, na neki način je i kritika društvene zajednice. Prije nekoliko godina u izdanju ogranka Matice Hrvatske u Vukovaru, Drago Maksimović objavio je svoju prvu zbirku ratnih priča, Vukovar, grad tisuću istina, koja je doživjela dva izdanja i u cijelosti je rasprodana. Za razliku od one prve knjige koja je bila u potpunosti posvećena Vukovaru 91. odnosno njegovom iskustvu vukovarskog branitelja, ova druga knjiga donosi dakle, zbirku priče od kojih su neke dakle, ratne tematike, a neke i nisu. Autor pred širu javnost sada izlazi iz 14 priča koje uglavnom nisu vezane uz domovinski rat, već uz njegove posljedice, a povezuje ih zajednička nit. Branitelji sa svim svojim tjeskobama, razočaranjima pa i nezadovoljstvom stanjem u hrvatskom društvu danas. A druga knjiga je zapravo fikcija, radi se o zbirci kratkih priča od kojih se samo prva bavi temom iz domovinskog rata, dok su ostale više iz poraća. Time se zapravo autor pokazuje kao vrsni pripovjedač kojemu tema ne mora nužno biti vezana uz domovinski rat uz Vukovar 91. godine, nego i šire, zapravo uz njegov pogled na život, na društvo, na probleme, na poteškoće itd. U prosincu prošle godine održana je prva promocija ove zbirke u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku. Bilo je dosta posjećena, zadovoljni smo bili sa rezultatima i nadamo se da će tako biti dalje, a da će čitateljima biti zanimljivo, da će uživati. Brevijarom beznađa vukovaristika je postala bogatija za još jedno zanimljivo djelo, koje svrstava njegova autora među vrh suvremenih vukovarskih pisaca, zaključio je Živić. I dnevnik je gotov, poštovani gledatelji. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenje.